29.12.2020. nikad nećemo zaboraviti. Bio je to dan koji je zauvijek promijenio naše živote i zauvijek promijenio sve nas. Potres magnitude 6.4 pogodio je Glinu, Petrinju, Sisak, okolicu. Izrazito je bilo teško. Naša škola je vrlo bila oštećena. Zadnje 3 godine smo stvarno radili u relativno lošim uvjetima. Onda smo imali mogućnost dobiti jedan privremenu zgradu, znači kontejner u kojoj smo onda bili 2,5 godine, što se definitivno odrazilo i na učenje, i na učenike, i na nas sami, i na naše psihičko i emocionalno zdravlje. Covid i potres su doveli do toga da su djeca bila zatvorena u razrede, da su nekako više vremena provodili na društvenim mrežama, pratili stanje u svijetu i zapravo se jako otuđili jedni od drugih. I tu smo uočili da i mi kao škola moramo pružiti nekakvu adekvatnu pomoć i podršku. Škola se uključila u projekt Škola podrške jer smo uočili da se kod naše djece javlja sve više simptoma anksioznosti, da se povlače u sebe, da dolazimo do izostanka komunikacije među djecom. UNICEF djeluje u raznim zemljama svijeta, kako u kriznim situacijama, tako i situacijama koje nisu kriza. Važno nam je da se učenici osjećaju dobro i sigurno u školi, da se osjećaju uključeno i da mogu sudjelovati. To je bio nekakav glavni koncept. S njim smo prišli Forumu za slobodu odgoja. Program Škole podrške nastao je 2021. godine, doslovno nekoliko mjeseci tijekom pandemije korone i nakon višestrukih potresa u Hrvatskoj, kad smo u suradnji zapravo s Uredom UNICEF-a za Hrvatsku okupili tim stručnjaka da razvijemo program koji je namijenjen upravo učiteljicama i učiteljima i ravnateljima škola na potresom pogođenim područjima. U trenutku kada je Forum za slobodu odgoja ponudio radionice, odlučila sam da nam to jako treba. Poslije svih ovih kriza koje su nas zadesile, učenici su osjećali veliki strah, anksioznost i sve to. Uključila sam učitelje i educirali smo se. Tim stručnjaka je radio najviše na materijalima koji se mogu direktno primijeniti u razredima i koji zapravo olakšavaju i učiteljima i učenicima razgovor o osjećajima i to o teškim osjećajima. Znali smo da uz materijale je jako važno osigurati prilike da se okupimo uživo, tako da smo organizirali niz edukacija, seminara, radionica na kojima smo učili jedni od drugih i zapravo pomogli učiteljicama i učiteljima da oni spremno uđu u razrede i da se osjećaju nekako sigurno u razgovoru o ovim temama. Radionice su provedene iz 2 zbirke radionica, a to su Protresi i Moja super moć. Učenicama su bile najvažnije teme vezane za emocije. Kako se nositi, kako ophoditi, kako prihvatiti drugačije, jer svi smo mi drugačiji i različiti. Mislim da su im te radionice bile najkorisnije. Sudjelovanje u projektu Škola podrške je zapravo donijelo puno dobrih benefita, iako nam je prvo bilo neobično da se zapravo neko želi baviti našim emocijama, a onda smo shvatili da to zapravo je korisno, da ne držimo sve te emocije u sebi i da naučimo kako se zapravo nositi sa time i da ne treba biti sramota iznijeti, da nas je nečega strah, da se nečega bojimo. Bio mi je zgodan sat, recimo, i za usporediti je toranje od balona. Već kad donesete balone u razred, to je opće narodno veselje. Tako da kad vide balone, jako im se razvesele i odmah je atmosfera opuštenija. Tako da smo sa ovim radionicama postigli zapravo da vrlo često koristimo u redovnoj nastavi grupni rad. Djeca jako malo razgovaraju sa svojim roditeljima, jako malo razgovaraju međusobno. I onda ovakav jedan sat, ovakva jedna radionica gdje se oni mogu potpuno otvoriti, gdje oni mogu govoriti ono što im je u tom trenutku na umu, zapravo je blagoslov. Meni je najbolje bilo kad smo tek počeli raditi te radionice, odmah smo na početku radili neku, ajmo reći, predstavu. Pa smo glumili da je neko loš lik, neko učitelj i neko dobar đak. To mi je bilo najdraže. Čini mi se da smo kao ekipa dobri i složni. Na radionicama smo vježbali dosta našu hrabrost, naše strpljenje. Sudjelovanje na radionicama je isto također pomoglo sa samopouzdanjem. Ojačala sam se po pitanju toga. Mislim da su škole podrške vrlo dobar nekakav temelj
da zapravo preveniramo i da spriječimo i da potaknemo na razmišljanje o tim nekim situacijama u kojima se možda možemo nekakvim drugim susresti. To je program koji je nastao u jednoj kriznoj situaciji, ali uvidjeli smo da se može koristiti i u situacijama koje nisu krizne, nego tako reći svakodnevne. Ono što smo naučili kroz program je zapravo koliko je ogromna važnost i uloga upravo učiteljica i učitelja i koliko oni imaju veliku ulogu u životima djece. I zapravo ovaj cijeli program ne bi bio moguć upravo bez njih. Zapravo su višestruko premašili i sve ono što smo mi planirali i proveli jedan veliki broj sadržaja i radionica sa preko 8.000 učenica i učenika.